Tina, je li se već zagrijalo? Da, atmosfera se već dosta zagrijala, program je ovdje počeo u 16 sati kada su otvoreni ulazi, međutim i sata u sat pristiže sve više i više mladi koji uživaju u ovoj glazbi. Naime, ovdje iza mene je samo glavni stage, uz njega još su dvije pozornice na kojima će doista nastupati najveća svjetska imena elektronske scene. Ovaj događaj upravo zbog toga privukao desetke tisuća mladih u Split i doista to je jako bitno za splitski turizam, jer doista ne samo u Splitu nego i u okolici Splita više ne možete pronaći slobodan krevet. Događaj je toliko važan da je čak i gradonačelnik apelirao na građane da budu gostoljubivi, da toleriraju ovih par dana i malo veću buku. Više o tome pogledajmo u prilogu Vjekoslava Đajića. Split je spreman ugostiti nekoliko desetaka tisuća mladih na najvećem svjetskom partiju. No bez ulaznice nema ni zabave. Čekanje u dugom redu na vrućini isplati se. Ovdje su najbolji DJ-evi i najveći parti na svijetu. A pozornici i opremi za spektakl davao se završni sjaj. Glavna bina je cirka 1200 kvadrata. Imamo LED zavjese, LED zidove i produkciju više od 600 kvadrata. Ruksaci na svakom koraku. Kovčezi i putne torbe poslužili su i za kratak predah. Uz dva kruzera, Split je krca turistima. Kugla zemaljska u malom. Upravo bi se tako mogao ovih dana nazvati Split, jer je zbog festivala elektronske glazbe ovdje došlo ljudi iz 70 različitih zemalja svijeta. S prtljagom na leđima iz daleke Kolumbije u Split doputovali su Juan i Andres. U Kolumbiji smo sve našli na internetu, sve o festivalu i rekli zašto ne. A čuli smo i da imate prekrasne plaže. Na plažama se odmaralo i opuštalo prije večerašnjeg festivala na Poljudu. Ovo je velik događaj na kojem će biti puno ljudi. Sjajna prilika da se pokažete u najboljem svjetlu. Oni koji su smještaj tražili danas prilično su ožednjeli. Ni u hotelima, ni u hostelima smještaja nema. Nema niti jedan krevet slobodan, svi kapaciteti su popunjeni. Hrvatska je zahvaljujući festivalu elektronske glazbe dobila neprocjenjivu reklamu. To je najbolja moguća reklama koju smo kao turistička destinacija mogli dobiti i mi se nadamo da ćemo ovim putem pokazati da smo spremni i da možemo ugostiti ovako velika događanja. Splićane je gradonačelnik Ivo Baldasar zamolio da pokažu svoju poznatu gostoljubivost. Jedino što sam im posebno ponijeti to je da malo budu strpljivi vezano za nivo buke, odnosno nivo muzike, jer to je prilično glasna muzika. Možda se nekome neće svidjeti. Zaista molim naše sugrađane da budu malo strpljivi. 2 dana. Festival će donijeti zaradu, a Split upisati na svjetsku kartu parti gradova. Program se ovdje odvija do 5 sati ujutro, ali se zabavlja nastavlja i sutra također od 16 sati, a preksutra u gradu Hvaru ekskluzivan parti.